Uvijek sam želio biti netko i nešto. I mislio sam da ću to svojim radom, svojim knjigama. Koliko sam knjiga napisao? Preko 50 knjiga. Pa nitko te ne pita. Dođe neko, ja sam pročitao vaše knjige i točka. Ja mogu sutra umrijeti, šta njega briga, on je pročitao moje knjige. A kad imaš Isusa, kad je Isus u tebi, ti si osiguran. Ne pitaš za Croatia osiguranje, niti ne znam ja, za dopunsko, ni ovo, ni ono. Ti si osiguran. I kad imaš Isusa, samo osjećaš kako to zrači. Kako si pitao i za tebe? Meni je uvijek tragično kad sam bez Isusa. Ja sam toliko puta upadao u napasti da onda pomislim, aha, sad bi ja trebao studirati sve to pismo, pa sad znati ovo, pa pročitati knjiga, pa imam pametne misli, sad sam ja snažan. Ljudi dođu k meni i vidim vodu prazni od mene. A ja razočaram, pa kako ja toliko toga čitao, promišljao sve? Ne treba ljudi moje misli, ni moje ideje. A onda sve odbacim. Isuse, odričen sam svega, dođi, molim te. A onda polako, ali smijem? Ma dođi, Isuse. Pa dokle smijem? Ne pita Isuse, nema kranica više. Stvarno ćeš pustiti me, nećeš zatvoriti srce. Evo Isuse, časna riječ neću. I onda nas dvojica polako pričamo. I kad mu dopustiš, onda potom viš kako funkcionira i tvoj mozak, i tvoji živci, i tvoje srce. I nam taj život se odvija, sigurno. Ideš u grad i sve ti je tako lijepo. Ljudi tako dragi, samo osjećaš, Isuse, ovo je blagoslovi, ovo je dodirni i ove. I ti ideš kao blagoslov ove zemlje. I onda znaš da o njemu zavisi, hoćeš se sutra probuditi, ćeš prek sutra sretno položiti ispit. I tako čudesno mi stavlja na moj životni put. Ja sjećam jedan puta, kad sam još bio u Frankopansko negdje, prije 20 godina, puno sam govorio studentima ovako, ovih četvrtkom smo imali sastanke, ali jedan put sam razmišljao što dalje, što je. Naputa sam našao na svome stolu neku pomalo odrpanu knjigu u svojoj sobi. Nikad do danas nisam doznao tko mi je tu knjigu donio, odakle, zašto. Samo znam da mi nešto u mene govorilo, uzmi i čitaj. Čitao sam i tako duboko naučio kako molitva zahvaljivanja može činiti čudesa. Kako kad zahvaljuješ Bogu, tada mu vjeruješ, otvaraš se i tada se u tebi liječi. Ja sam tad prestao, sjećam se, dotad sam sve do 1978. išao svaki mjesec dana na preglede, kontrole. 100 bolesti sam imao, čireva na sebi, koliko hoćeš. I na želucu, i 12. jercu, i šta sve ne. Posle toga više nigdje ništa. To je čudasno. Kad shvatite da je zapravo srž svega, da je osnovna mudrost i istina Isus, zato što je Bog. I da u njemu možeš prepoznati kako ćeš doći do što više novaca, kako ćeš napraviti kuću, kako ćeš dobro raditi, kako će tvoj brak uspjeti, da to o njemu zavisi. I da je stvar ne koliko ćeš ti razmišljati, razgovarati, psihoterapirati, nego biti s njime, biti, reći mu, ajde Isuse, uzmi, vladaj, daj. Kad to shvatiš, sve si shvatio. Ništa ti drugo ne treba u životu. Zato katolička crkva u cijelom svijetu nema ništa drugo pričati nego Isusa. Koliki su pljeskali papi. O, papa. A što je papa? Siroče, koji ti? I sad Isus napravi da papa pada. Niko je ništa. Papa nije ništa. On je samo glas Isusa. K njemu idite, ne papi. On bolestan, jadan, nemoćan. A crkvu drži. Crkvu drži on, Isus. I na neki način mi je tužno što sam službenik crkve i ovo, ono, pa moraš ovo, moraš. A ne to. Ja sam Isusov prijatelj. Isus me izabrao i rekao, deo mojoj crkvi načini to i to. Zato volim biti svećenik. Uživam u tome. Kad ne bi bilo Isusa, sve bi ostavio. Kad to, prijatelji moji mladi, shvatite, tad ste sve shvatili, tad ste naučili živjeti i tad ćete imati sve u svojim rukama, sve konce zapravo svijeta i života i povijesti. I shvatite šta je to medicina i šta je psihijatrija i šta je hagioterapija i šta je sve po redu. I tko si ti i što je tvoj mozak. I kad to polako otkrivate kako ljudi, genijalni ljudi otkrivaju, ne znam ja, i neurološki mozak, i ne znam ja, naše tijelo i otkrio njemu što se u njemu događa. Kako otkrio da je zapravo duh drži sve?
I kako otkrivaju da u svakoj, kako je to lijepo, da u svakoj stanici postoji, dakle, duh i postoji ta memorija u svakoj stanici. I da zapravo tu je prisutan Isus i on ravna svime. Jer sve duh drži. I duh je Bog. I duh je Isus. I sada će vam biti dobro kad shvatite jednog dana da kamo god pogledate i ovaj trn, ako te malo ubode, reće, Isuse, šta si to napravio? Znači reći, pa da me se sjetiš. I kad te malo gripa uhvati, pa malo kišeš, Isuse, a zašto ja? Pa da mi se sjetiš da me trebaš. Pa onda kad dođeš do ruže, pa umirišeš, joj, a on će reći, dobro ti je. Kad imam ja još dvije za tebe. Pa kad se zaljubiš od svog dečka ili svoju djevojku, zastaneš i padneš od sreće, joj, zar postoji neko ko je moj? A još se reći, vidiš. Zato je Isus svrha života i on je cilj svega. On je posljednja točka ljudske povijesti. Tamo ide sve. I znate šta, kad bi naša znanost malo bila samo više bliže Isusu, ona bi onda ozgor gledala i sebi razumjela. Sebi razumjela što se svjedoči. Ovako mi je ozgor, tako jadno, jadno, polako, idemo, krećemo, ništa spoznajemo. Tuga te uhvati. A kad bi se pitali glavnog arhitekta Isusa, kako ti to držiš? I kad bi se s njime drugovali, sebi smo razumjeli. Prije 2000 godina je Petar tako lijepo rekao, raspašće se elementi svijeta. Otkud on znao za elemente svijeta onda? U 50. 60. godinu kad je pisao svoje poslanice, šta on znao šta su elementi, kemijski elementi? Kaže, rastopit će se elementi svijeta. I naputno, tek danas astronomija shvaća šta su to crne rupe, da su to upravo ta užasna, užasno velika toplina, oganj koji sažiže i rastapa cijeli svemir, svaku zvijezdu. Zvijezde cijele rastapa, zvježđe i tako dalje. I pretvara ih u nešto novo. Novo nebo i nova zemlja će nastati. Vidjet ćete, kad ste s Isusom, i ako imate svaki dan vremena razgovarati najprije s njime, upiti njega, kako lako ćete naučiti stvari. Ja samo znam da kad me ljudi pitaju kako može pisati stalno knjige, pa ja, meni samo malo vremena, ja mogu svaki dan 10 knjiga napisati, ali kad sam s Isusom. Čim nisam s njime, ko da je sve blokirano. Pamet stane, ideja nemaš. Ili ako ih imaš, glupe su. Nikoga ne pokreću, a najmanje tebe. Šta će pisati? A ono što Isus kaže, to je život, to tako pokreće. I zato ćete razumjeti kad pravo molite, to te pokreće iznutra. To je neka sila. To je svjetlo. To je oganj. To žari. Ti samo osjećaš, i on, prekrasno biti čovjek. Isus je osnovno pitanje. Sve religije svijeta, to su tako lijepo rekli još aleksandrijski mudraci, takozvani crkveni otci iz 3. 4. stoljeća, sve religije svijeta, i šintoizam, i taoizam, kineski, i konfucionizam, i indijski, hinduizam, i budizam, i lamaizam tamo iz Tibeta, i afričke plemenske religije, indijanske plemenske, tako dalje. Sve ste religije zapravo neki način usmjeruju na njega. Sve pokazuju, one traže. Sve vape za njim da ga prepoznaju. I neke elemente Isusa već prepoznaju. A onda židovski proroci već govoreš daleko konkretnije, on ima doći, on će doći. On je onaj Mesija koji ima doći. A onda filozofi grčki, rimski, tako dalje, genijalni, Aristotel, Platon, ali Sokrates i drugi su tako prekrasno govorili o temelju ljudskog bića, o temeljima svega i razumijevali i smjeravali prema njemu. A onda on došao. Zanimljivo da imate nekoliko tisuća godina prije Krista u Kini već da je u jednom zapisu da je bilo napisano da će se pojaviti u to i to stoljeću, u to i to vrijeme. Oni su pisali na istoku, jer Palestina je istočna od Kine, da će se pojaviti veliki mudrac, čija religija treba ući u njihovu zemlju. A da je Sibila, kao neka vrsta proročice u Rimu, govorila o zapadu. U Eskilovim dramama ćete naći takav govor o njemu i tako dalje. Čitava povijest je ispunjena Isusa, to je to strašno, ne možeš ništa. Sinoš, čitam neke stvari od Krleže, pa onda čitam, ne znam, od Ive Andrića, pa druge.
njihova djela, osobito ona mjesta gdje govore o ateizmu i gdje govore o kršćanstvu Isusu. Kako se Krleža borio cijeli život grčevito da nađe Boga, da nađe Boga. I zato je i psovo i ovo i ono i pisao najgore stvari samo da ga pronađe. Urlika od muke. I kako je znao slobodno vrijeme crtati. Najviše je volio crtati crkve. Ima stotinu crkava koje je nacrtao. Svoj njegov idejni nacrt je crkva Svetog Nikole Tavilića dole. U Zagrebu, po njegovu idejnu nacrtu napravljena. Ko bi rekao? Čovjek bi rekao ateist teški, a ne nego čovjek koji se muči u sebi da pronađe Isusa. Ivo Andrić, još genijali. Polić Kamov i tako dalje. Svi književnici i umjetnici. Tako da Isus sve drži. I zato kad vam kažem, Isus, prijatelji, dragi, čuvajte se da to ne gledate kao da to je jedan mudar čovjek. Da ga onda ne stavite to je glupo, staviti ga odmah uz Muhameda, uz Budu, uz, ne znam, razne mudrace, onda, ne znam ja, uz Konfucija, od Lao Tsea i tako. To su gluposti, oni su ljudi. Oni nemaju šta, oni ne znaju ništa više nego ti. Oni su mali neki proroci koji upućuju na njega. Ali on je onaj koji dolazi, koji drži sve. Isus. Zato katolička crkva nije nikakva religija. Ona ima samo jednu zadaču da tog Isusa naviš, da kaže svim narodima, došao je, tu je. A ne da se pravi važan, mi smo najbolja religija. Kakva religija? Nema u crkvi religije. Jer Isus je došao i dokinuo religiju. Šta je religija? Religija je ona koja očekuje i traži Boga. I kad Isus došao, više nema religije. Ne treba religije. A ona koji dolazi ozgor. A religije ozdol traže i viču, daj Bože, gdje si? A Isus dolazi i kaže, evo me, morate se najprije promijeniti svoj način promatranja kad se govori o Isusu. Morate promijeniti svoju maštu i svoje misli i osjećaje. Ispustiti iz glave koja matematički misli, iz racija, razuma spustiti u srce, da ćete polako doživjeti. Pa to je glavno. Kad kažem Isus, onda ne mislim na neku povijesnu osobu, na nekog čovjeka, na nekog koji u crkvi nešto malo radi, nego mislim na koji sve drži. Sve drži. Ja kad išem zrak, onda kažem, Isuse, kako si to genijalno napravio. Kako si to razmišljao da napraviš meni pluća i zrak? Mogu stalno disati. I kad nešto dobro pojedem, kad dođem doma, makar ću malo kruha pojesti, reću, joj, kako si izmislio taj moj želudac, gledaj kako uživa. A popiješ nešto malo vode, pa soka, pa čaja, kako on od usta kažu, fino, ja kažem, Isuse. On kaže, sve ja to držim. Ko je izmislio? Ko je načinio da ti osjećaš slast, užitak, zadovoljstvo, mir? Čežnju za spavanjem, da te ljudi vole. Ko? Ko je ljubav izmislio? Ko je izmislio da ti čuješ ovaj glas kojim se govori? Sve je u njemu, sve je po njemu, sve je od njega, sve je za njega. On je u svemu. Opet, on nije duša svijeta. On nije neka energija koja drži. Ne, on nema ništa sa ezoterijom. On je apsolutno transcendentan. Iznad svega, opet sve drži. Zatim ćemo tek na drugom svijetu. Treba će nam vječnost. Stalno ćemo proučavati njega i nikad nećeš to dokretati. Će biti tako zanimljivo. Nikad kraja. To kao da ideš novi užitak. Kao živaš, nikad kraja. Kao kad će kraj? Nema kraja. To je vječnost. Vječnost nije bez kraj. Onda bi bilo kraja kad bi bilo bez kraja. Vječnost je nešto gdje sada stalno novo, drugačije. Biće lijepo gore, vidjet ćete. Garantira vam. Evo, i zato niš drugo, sve ono drugo što vam govorim ovdje, molitve naše, sveta misa, znak križa, ima samo jedan cilj, toga Isusa pokrenuti. Samo to. Pokušajmo sad ostati malo u tišini, u šutnji. I pokušajte od ovoga što ste čuli malo osjetiti, baš onako osjetiti, ne razmišljati. Jer ako razmišljate, opet ćete Isusa staviti u neke okvire. Jer razum ne može drugačije nego u matematičke okvire. Isus je 2, 3, 5 ili 7. Isus je 3 metra ili 5 metara ili možda, ne znam, veliki ko zvijezda ili zvijezdje. Ne, to je sve nije, to je razum. Razum ima kvantitete, on sve ono što se mjeri, a Isus nema mjere. Nema kvantitete. Apsolutno, neizmjerljiv, vječan, svet. Pokušaj samo onako
Dodirnu ga svojom beskrajnom dušom, svojim duhom. Jer ti imaš sposobnost da ga dodirneš cijelo. I ti si duh, nisi samo razum. Nas fakulteti i škole pokvaraju samo razumski. Razmišljamo. Pretvorena su razumke. A mi smo cjelina. Duh je cjelina. Probajte malo. Samo ga dodirnite. Pustite neka preplavi. Pustite neka se zagledate u njegovo lice. Kažete, joj, strašan se. Da ćete razumjeti zašto su toliki mlade djevojke još u vrijeme Rimskog carstva, prekrasne mlade djevojke, 14, 12, 18, 30 godina, išli za njim u smrt. Kaže, ne, radije umrijeti nego Isusa izgubiti. Kud ćeš ljepše nego sad u nebu ga gledati? Smrt ne predstavlja ništa kad Isusa upoznaš. Tad se ne bojiš ničega.